Ja sam Jovo Bijalović, imam 23 godine i dolazim iz Bosanskog Šamca, a nastupao sam za Hrvatski odbojkaški klub Domaljevac iz Domaljevca. Igram na poziciji primača servisa. Prije Hrvatskog odbojkaškog kluba iz Domaljevca nastupao sam nekih 5 godina za odbojkaški klub Mladost iz Brčkog, gdje smo osvojili sve šampionske titule kao i kup Bosne i Hercegovine. U dogovoru sa trenerom Rančićem mislili smo da je ovo pravi potez za mene i jedna velika odskočna daska gdje bi sigurno uz veliki rad sa njim mogao da napredujem u svojoj sportskoj karijeri, a također da pomognem momcima ovdje da ostvarimo što bolje rezultate. Moje ambicije prije svega su da uz što veći i bolji rad napredujemo ovdje, a prvenstveno da ostvarimo što bolje rezultate kako bi se na kraju mogli boriti za još jednu šampionsku titulu koju ovdje nizu godina već ostvaruju. Za klub sam čuo prvenstveno preko mog trenera iz Domaljevca, Zlatka Ivića, i rekao mi je sve najbolje i onda sam saznao koliko titula su osvojili u ligi i u kupu i onda sam se odlučio da dođem ovdje.